Krovna terasa Muzeja suvremene umjetnosti od 12. lipnja do 18. srpnja ugostit će 7 izvođača na novom Ljetu MSU uz Jadransko. Ljetnu sezonu otvorio je jedan od najboljih domaćih rock bendova, Kawasaki 3. Odličan zvuk, ugodna atmosfera i bend u top formi otvorio je koncert s pjesmom Lovac, a uslijedila je pjesma Malo vas je. Stari hitovi kao što su Mupovska, Ni dan i ne i Puta madre rasplesali su publiku. Kako ste zadovoljni koncertom? Super je bilo koncert. Ja se zdržao pjevat sve, mislim. To je dobro. I Zak se nije čuo. To je okej. Okay. S ovime sada u stvari praktički otvarate ljetnu sezonu nakon izdavanja vašeg albuma. Kakav vam je sada plan tokom ljetnih mjeseci? Sad ću se naspavat danas, ali idemo sad svirati dalje. Pula, Skavel, Križevci, to su stvari. Ne? Tijekom više od mjesec dana žestokog panka, roka i hip-hopa, Muzej suvremene umjetnosti u svom art kinu Metropolis prikazivat će svake subote po jedan film koji ćete pamtiti. A cijena ulaznice uključuje koncert, film i posjet izložbi Bauhaus, umrežavanje ideja i praksa. Mnoštvo pravih stvari za kulturno osvježenje od svakodnevnice osigurava Jadransko osiguranje, podržava Turistička zajednica grada Zagreba i osvježava Beks, vrhunsko njemačko pivo broj 1 u svijetu. Svih 7 tjedana tamo će živjeti Mr. Jack. Eko Taksi pripremio je poseban popust od 10% za sve goste programa. Sve informacije o festivalu možete svakodnevno pratiti na medijskim platformama 24 sata i Radiju 101.